A sada idemo u Pulu, uključit ćemo Dina Kozlevca, šefa Istarskog stožera civilne zaštite. Gospodine Kozlevac, dobar dan i dobrodošli u program Uživo N1. Dobar dan vama i gledateljima koji nas gledaju. Dakle, gospodine Kozlevac, evo možemo reći da se koronavirus vratio, bilježimo svaki dan sve više zaraženih, te brojke još uvijek nisu alarmantne, međutim, ako se stvari ne stave u okvir i očito malo ne vrate neke mjere ili se svi skupa ne počnemo odgovornije ponašati, one bi vjerojatno mogle biti i veće. Ono što mi je zanimljivo kada je riječ o Istarskom stožeru, vi ste opet prvi donijeli određene poteze kao što je to bilo i kada je došlo do karantene. Dakle, vi ste 3 tjedna čekali upute iz nacionalnog stožera kako se ponašati prema eventualno zaraženim turistima, onda ste odlučili sami djelovati, je li tako? Da, upravo tako. Čekali i dočekali. Upute su došle prekjuče, znači, na teren. Evo ga, ja izražavam zadovoljstvo. Bolje ikad neko nikad. Zašto? Zato što je veliki broj turista već bio na prostoru i je na prostoru Istarske županije, danas je još i veći broj i mi moramo imati jasna pravila, jasne postupke, se rade u pravilu stranim državljanima, jedan dio su i naši turisti, kako ćemo i na koji način postupati sa njima, jer je cijela, ja bih rekao, operacija od momenta suspekta, odnosno pojave simptoma, sastavljena od mnogo elemenata i oni moraju biti dobro uigrani. Kad govorimo o elementima, mislim na javno zdravstveni sustav, mislim na turističke kuće, mislim na ljude koji su u konačnici pod navodnicima moguće zahvaćeni. Znači, tu se mora znati točno ko što radi, kada, u kojem momentu, do toga ko i snosi troškove. I mi smo to očekivali, evo ga, država je to spustila, mi ćemo to u utorak, odnosno sutra i preksutra, razraditi sa našim stožerima gradova, općina, gradonačelnicima i sa turističkim kućama u koji su uključeni iznajmljivači, tako da u svakom trenutku znamo što treba napraviti. Ono s čime još uvijek nismo zadovoljni, u tim uputama piše da se turisti mogu vratiti kući, ali da to naš javnozdravstveni sustav preko međunarodnog sustava mora dogovoriti sa zemljom iz koje je turista. Ja mislim i smatram da to treba već biti dogovoreno na razini Europske unije, pogotovo i zemlja koje dolaze k nama turisti, da se znao u samom početku. Niti turista želi ostati, pretpostavljam, kod nas ako je suspektan, a isto tako mislim da svima nama odgovara da ti ljudi odu uredno svojim kućama gdje će se liječiti, jer moguće veći broj ljudi koji bi ostao i zaraženi i suspektnih u samoizolacijama, odnosno u karanteni, opteretiti će ukupan sustav i njegovo djelovanje i moram reći da su tu troškovi. Nažalost, s ovim uputama troškovi su svi prebačeni na jedinica lokalne i regionalne samouprave. Smatram da ga ih trebamo kao u prvoj fazi korone dijeliti, gdje je država bila uključena u dio troškova itd. Prema tome, novaca nema nigdje trenutno i smatram da se moraju ti novci podijeliti, jer od tog turizma bi trebali imati svi zajedno korist i zajednica, a svi smo se opredijelili da ga otvorimo i da ga imamo. Dobro, dakle, kada je riječ o potencijalno zaraženim turistima, ići će se na to da se oni vraćaju u kući, a ne da se zadržavaju u karanteni u Hrvatskoj, odnosno u ovom slučaju konkretno u Istri. Da, ići će se na to, ali gledajte, to moraju biti jasna pravila. To ne može sad zavisiti, imamo 10 turista, pa sad normalno to će ići preko nacionalnog sustava i čekamo da vidimo da li će se uspjeti dogovoriti sa zemljom odakle su turisti, jer ne samo primanje turista, tu je i tranzit koji se obavlja. Recimo, da bi turista došao u Nizozemsku ili negdje, znači bilo gdje gore na sjeveru Europe, od kuće ih doći, od kuće već u konačnici tu ima, moraju sve zemlje biti suglasne da će kroz njihovo područje pod određenim uvjetima proći takav turist. Mi se za to primarno zalažemo, a za ovo drugo da, ako je drugačije, nema mogućnosti itd., treba će organizirati samoizolaciju. Gledajte, mali iznajmljivači su u problemu, ljudi koji imaju jedan apartman, dva. Znam neke koji neće niti iznajmljivati jer im je to prekomplicirano, pogotovo koji se nalaze u velikim blokovima. Ali ovi drugi će imati problem, jer ako je zaražen su ti gosti, oni moraju ostati tu.
Druga stvar, aranžman će im isteći, recimo sutra je gotov aranžman, oni bi se trebali vratiti doma, oni ne mogu ići doma jer moraju biti u samoizolaciju ili treba dogovoriti njihov povratak. Ostanak tu, netko treba podmiriti sve te troškove. Druga stvar, ljude ne možemo bilo gdje staviti koji su došli na ljetovanje. Prema tome, ta jasna pravila moraju biti definirana. Mi ćemo ih u Istri ima definirana, mi ćemo ih napraviti, ali to nije samo istarski problem. Jasno, to je puno šira priča, tako je, šira priča koja zahtijeva suglasnost, tako je, nacionalna, plus priča Europske unije kada govorite o svim ovim zemljama kroz koje taj turist pri povratku kući mora proći. Evo kad sad sve to čujemo i stavimo u kontekst, može li se zaključiti da smo zapravo nekako, da nekako nespremno ulazimo u tu turističku sezonu kada govorimo o cijeloj Hrvatskoj pa i u Europskoj uniji, u toj velikoj želji da pokušamo spasiti gospodarstvo i da nam ipak pokoji turist dođe? Gledajte, mi smo sustav na području Istarske županije, vjerujem i druge županije, pripremili za djelovanje. Dakle, mi smo se kao društvo opredelili za otvaranje, opredelili smo se da radimo, da gospodarstvo funkcionira iz x razloga koje svi razumijemo, ljudi to tako žele. Međutim, istovremeno smo se opredelili da ćemo se paralelno boriti sa nastankom virusa, kako, gdje, na koji način. I mi smo sustav tako na razini Istre znači dimenzionirali da se mi možemo nositi sa, u broju čak i više nego što smo to imali prvi puta sa zaraženima. Međutim, sve će imati svoje mjere i granice. Ja u ovom momentu ne mogu, uopće ne možemo prognozirati u kojem pravcu će ići. Vidite jedan događaj sada koji je bio u Zadru pa i naš događaj koji je tu bio sa dva importa, odmah vam mijenja situaciju. Koliko će biti obim, kvantum toga problema koji može nastati, on u svakom slučaju može biti ograničen. Mi šaljemo jasnu poruku turistima da dođu, da su tu sigurni, ali da bi oni bili sigurni, tu dijelim ono što govori načelnik stožera, potpredsjednik Božinović, mi moramo biti svi savjesni odgovorni i mi ćemo u tom pravcu sutra prekosutra donesti određene odluke. Neće biti zatvaranja, neće biti nikakvih ograničenja. Odluke će ići u pravcu toga da držimo tri osnove. Znači distancu, da maske di moramo nositi u javnim prostorima i da moramo održavati higijenu otvorenog prostora i svoju osobnu higijenu. To od nas očekuju konačnici turisti koji dolaze na prostor i to je jasna poruka da svi skupa sebe štitimo. Ako dođe do virusa, tu završavam, onda ako se mi pridržavamo mjera, neće biti hodanja virusa i prenosa virusa među populacijom, među nama, nego će on ostati ja sam uvjeren, samo na importu, znači na tom importu ga treba locirati i neutralizirati i virus. Znači mi u Istri ćemo sve oboljele koji imaju simptome i sve oboljele smjestiti u opću bolnicu Pulu, a sve suspektima odrediti samoizolaciju pod uvjetima kojima sam govorio prije. Da li ćemo uspjeti da idu do kući ili će ljudi morati biti tu. Mi smo se za to pripremili, ali ponavljam, sve zavisi da li i koliko može eskalirati problem. Za sada šaljemo jasnu poruku turistima da imamo sustav i da su kući. I da oni dođu. Da, jasno je. Uopće ne sumnjam da će pogotovo istarski stožer donijeti adekvatne odluke jer ste se pokazali da ste zapravo bili u pioniri donošenja tih odluka u ovoj korona krizi. Međutim, možemo li zaista svi biti sigurni da možemo podnijeti ovu turističku sezonu bez većeg vala epidemije i da zapravo virus možemo držati pod kontrolom unatoč tome što će nam dolaziti turisti premda u puno manjem broju iz susjednih zemalja u kojima također je prisutan koronavirus, možda i više nego u Hrvatskoj? Gledajte, ponavljam još jedan put, to je prognoza. Dakle, procjenjujemo da iz tih zemalja, prvo procjenjujemo da je dobar dio ljudi odgovoran iz tih emitivnih tržišta koji dolaze k nama. On, ako ima problem, neće ići na put. Druga stvar, šaljemo poruku da imamo sustav. Očekujemo da neće biti puno importa koji mogu doći i ja sam uvjeren da će tako ostati. Interesa ima velikoga po e-vizitorima i tako dalje. Ljudi su sve zainteresirani da dolaze na turizam, pogotovo s porukom da su sigurni da imamo sustav. E sad gledajte, ako dođe do eskalacije, vi znate kako to ide. Svako se raspituje kamo ide. Ja prvi i vi, pretpostavljam, bi se raspitao da ide. Kakva je situacija, ako bi znao da ima puno virusa, da je puno eskalirano, puno problema, vjerojatno bi odgodio putovanje. Prema tome,
mi ćemo permanentno morati se boriti s time, slati dobru poruku, pokušavati držati situaciju pod kontrolom da bi sezona trajala što duže. Ja sam uvjeren da će trajati. Ali svi građani na području cijele Hrvatske i naše županije i gosti koji dolazi morat će se pridržavati ova tri osnovna postulata. Neke stvari moramo revidirati, nije vrijeme za ekskurzije sada, znači ljude da vozimo, djecu i tako dalje. Nije vrijeme za velike plesnjake, za velike fešte, za velike zabave, jer vidimo šta jedan događaj neposrednih kontakata može izazvati. Prema tome sve se može napraviti da se poštuje distanca, da se poštuju mjere zaštite, da se onaj koji dijeli hranu i tako dalje posluži da bude zaštićen. Kad smo u javnom prostoru da imamo masku, pogotovo stariji ljudi, njima cijelo vrijeme sugeriramo da odu ujutro od 8 do 10 u tržne centre, u dućane, da se ne izlažu bespotrebno. Sada to govorimo preventivno, malo je deplasirano jer mi već 80 dana nemamo nikoga, imamo dva importa, međutim sa 60-70 tisuća turista, sutra moguće i 100 tisuća, to je sad pitanje iz dana u dan praćenja situacije i očekivanja što se može desiti. Upravo ono što se može desiti, vrlo vjerojatno, zato poduzimamo. Gospodine Kozlevac, puno vam hvala na svim informacijama i u nadi da će turistička sezona proći dobro i kada je riječ o broju turista i kada je riječ o tome da će koronavirus biti pod kontrolom. Do iduće prilike, hvala vam puno. Hvala vama, pozdrav vama i gledateljima.